Pozdrav svim gledateljima Hrvatskog eurovizijskog kluba. Kako bi se opisali u par riječi? Pokrali, sastav, krambi. Eto. Evo, trenutno se nalazimo u plesnom centru Dala, gdje smo upravo završili sa koreografskom probom koju vodi naša Larisa Lepovac-Navojec. Valja spomenuti da je isto u timu naš vocal coach Gina Damjanović, s kojom smo jučer odradili probu, tako da evo, na to pitanje pripreme su u punom jeku, što ćete vidjeti i 13.2. Pjesma je napisala Marija Mirković iz grupe The Frajle. Što možemo o pjesmi reći? Pjesma je emotivna, ljubavna, moćna, eurovizijska, ja bih rekao. Eto to. Ukratko. Eto. A nakon bradatih žena i finskih čudovišta došlo je vrijeme da na pozornici Eurosonga gledate dva balvana i dva hobita. Kako misliš hobita? Ma, kakav će naš nastup biti, to ćete vidjeti vrlo brzo na Dori. Kako mi se ono? Stvarno. Najdraža pjesma s Dori. Nek ti bude ljubav sva, moja je duša umorna. U venama struj tuge najveća. Tu segno unico grande amore. Evo, neki bi rekli da će nakon Dore biti faza opuštanja, ali što se nas tiče, nema šanse. Krećemo još jače. Novi album, nove suradnje, nadamo se ubrzo i koncerti, a nadamo se i Eurosongu u Rotterdamu sa publikom. Vidimo se 13. veljače u Opatiji. Glasajte za zaljubljene. Glasajte za kamere. Pozdravljam.